Već četvrti put stanovnici Dubrovnika i okolnih općina imali su priliku cijepiti se na organiziranom punktu u Gospinom polju. Danas ukupno bi trebalo biti 600 cijepljenih, od toga je oko 450 AstraZenecom, ostalo je u biti docijepljivanje druge doze Pfizera. I dok u Europi, ali i Hrvatskoj vlada određena doza skeptičnosti prema cijepljenju, posebno AstraZenecinim cijepivom, odaziv u Dubrovniku je prilično dobar. Odaziv je recimo za sada skoro 99%, s time da moram priznati evo da je to najveća zasluga liječnika obiteljske, timova obiteljske medicine koji su u pravilu znači osobno zvali sve te pacijente i razgovarali. Dakle, to nisu pacijenti koji su se naručivali samostalno na platformu, nego uz veliki trud im se dakle objasnilo sve o samome cijepivu, tako da je vjerojatno i zato odaziv dobar. Ja? A naši sugrađani koji su danas primili cijepivo podijeljenih mišljenja. Dijelu nije sve jedno, drugi dio opušten, ali svi zajedno poručuju, cijepiti se moramo. Ja preporučujem svima da se cijepe i bio bi red, mislim, pogotovo stariji ljudi, da se što prije procijepi populacija, da bi se manje širila ova zaraza i sve. Strah me, ali više me strah korone. Mislite da će ovo pomoći da pobjedimo se? A valjda hoće, ako se svi budu cijepili. Nije me strah, ali to je doktor tražio od mene, mislim, nekako sugerirao mi je. Slušao sam doktora, eto to je. Vjerujete da će nam ovo pomoći? Pa nadam se svakako. Strah me malo, ali evo, isto sam se cijepila i mislim da je dobro se cijepiti zbog cijele situacije. Da. Preporučujete ljudi? A neka svi odluče, svak za sebe. Ako je kogo protiv farmacije, to mi je posao da rečem, ja sam protiv farmacije. Ali to što se tiče običnih bolesti, reumatike, to da. Ali ovo je zarazno, ovo je gore od Španjoline i neće nas niko riješiti bez cijepljenja. I svima koji radu u dodiru sa ljudima, a neće se cijepiti, trenutačno bi dao otkaz. Pa i mojim materama. Neka me, ako me budu slušati, neka oslušaju rad u gostiteljstvu. Odmah bi im trenutačno dao otkaz, ne možeš raditi ako se nećeš cijepiti. Dodajmo i kako do kraja travnja u Dubrovačko-neretvansku županiju treba doći oko 14.000 doza cijepiva. S cijepljenjem se svakako nastavlja u ordinacijama obiteljske medicine, a organizirat će se i novi punktovi u cijeloj županiji.